pozdrav ekipa, moje ime je Ivan Horvat, ja sam atletičar u klubu AK Slavonija Žito. Imamo neke nove vijesti za vas, počinjemo sa natjecanjem koje će početi u petak i sastoji se od 8 kola. Prva vježba ide u petak i onda će se nastaviti svaki utorak, petak, utorak, petak. Svi ćete dobiti diplome za sudjelovanje, najbolje će dobiti naravno nagrade. Treneri će vas ocjenjivati i vaše je samo da se snimite kako te vježbe radite i stavite u komentar kao što će biti objašnjeno na Facebook stranici AK Slavonija Žito.